vidio sam ovu objavu, vidjeli ste da je i Ministarstvo unutarnjih poslova odgovorilo na upite medija. Mislim da, barem ću ja sugerirati svojim kolegama i kolegicama iz službe za odnose s javnošću da sve to, taj naš odgovor objavi, da se vidi zapravo o čemu se tu radi. Dakle, kako mi gledamo na to pitanje. Prvo, ono što treba znati, operativna akcija Koridor nije nikakva tajna operacija. I ona se provodi vrlo intenzivno u zadnjih 5 godina. Dakle, to je akcija koju provodi hrvatska policija protiv krijumčara migranata. Zašto protiv krijumčara? Zbog toga što realno, u realnom životu, nitko iz Bliskog istoka ili sa sjevera Afrike ne može znati koji su to putevi, putejci kojima se ilegalno može ući na teritoriji Republike Hrvatske ili kretati preko Gorskog kotara ili ne znam ni ja koji sve pravaca kroz Hrvatsku, da mu netko u tome ne pomaže. Taj koji mu pomaže, ti koji mu pomažu su krijumčari migranata, vrlo organizirana skupina na međunarodnoj razini, čije centrale su uglavnom izvan Republike Hrvatske i na godišnjoj razini u Hrvatskoj se uhiti oko 1000 tih krijumčara, svako od njih barem 10, a nerijetko i više migranata vodi kroz te ilegalne puteve kako bi došli do zemalja koje su njihova krajnja destinacija. Dakle, hrvatska policija radi svoj posao u zaštiti granica Republike Hrvatske, vanjskih granica Europske unije, vanjskih granica Schengena 24 sata dnevno, uglavnom noću, jer se noću te skupine prebacuju da li preko Save, da li preko Plješevice, dakle na području nekoliko naših županija koje su tu najviše pod najvećim pritiskom, je 10 pojedinaca krijumčara uhićeno na granicama pa i nešto i po dubini teritorija Republike Hrvatske, dakle mi govorimo o potpuno ilegalnim protuzakonitim aktivnostima, a policiji je zadaća da štiti zakon. Dakle, ovdje ne govorimo o skupinama koje su pripadaju migrantskoj populaciji, svi oni koji su krijumčari se procesuirani, ove godine više od 250. Dakle, mi smo na početku travnja, već imamo 250 ljudi koji su uhićeni. Oni su različitih državljanstava, kažem da su centrale izvan Hrvatske, a oni koji to operativno obavljaju te ilegalne aktivnosti na terenu su i hrvatski državljani, ali i državljani desetaka zemalja Europe, ne samo Europske unije.